da evo danas uoči Dana pobjede, Dana domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja imamo prigodu biti s vama i spomenuti se vaše odvažnosti i hrabrosti prije 32 godine kada ste se uključili u obranu domovine u onim trenucima kada još nije bilo ni balvana na cestama. Dakle, to je bilo otprilike 2 tjedna u tom razdoblju kolovoza 1990. Ali ta činjenica da ste tada napravili taj korak pokazuje koliko ste bili spremni, koliko ste bili odvažni i koliko ste osjetili ključni trenutak u povijesti hrvatskog naroda i stvaranja hrvatske države i hrvatske slobode. Drago mi je da ste uvodno kazali da vam je motiv bio predsjednik Tuđman. Bilo vam je tada stalo da se realizira njegova vizija, vizija koju je samo koji mjesec ranije nakon prvih demokratskih izbora u svom govoru pred Hrvatskim saborom iznio 30. svibnja, što je naš dan državnosti, kazavši što sve Hrvatska i hrvatski narod u tim povijesnim prijelomnim trenucima za cijeli europski kontinent može i treba učiniti. Nažalost, to se dogodilo u kontekstu velikosrpske Miloševićeve agresije, u kontekstu pobune i nije se dogodilo mirnim putem, nije se dogodilo na način kako su to imale prigodu učiniti došavši do demokracije i slobode druge zemlje srednje i istočne Europe. Iz toga će upravo tih prvih 5 godina pa do kraja mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, praktički 8 godina, biti jedinstvene u povijesti hrvatskog naroda. Od demokratskih promjena, težnje za slobodom, pa do nametnutoga rata i agresije, do enormnih žrtava i do pobjede zahvaljujući vama, ljudima iz kojih ne samo da su se regrutirali mladi ljudi, tada pripadnici hrvatske policije, nego praktički i sve i elitne postrojbe policije, ali i zbor narodne garde i druge postrojbe hrvatske vojske.